Ok, pričat ću vam dakle danas o onome što bi dizajneri ili ako hoćete struka htjeli da se događa sa dizajnom, znači neki strukturirani strateški razvoj dizajna u Hrvatskoj, onom što nam se u stvari dešava, dakle neplanski kaotičan razvoj iz kojeg istina povremeno i dođu neki zanimljivi projekti, međutim mi bismo voljeli da od slučajnosti napravimo i običaj. Mnogo toga što ću sada reći odnosi se na države jer ću govoriti o strategiji razvoja dizajna, ali mislim da je itekako primjenjivo i na grad, a posebno na grad Zagreb. Ali obzirom evo da govorimo o gradovima i urbanim sredinama i kreativnosti, dva prvo negativna primjera da se uvedemo u cijelu priču. Prvo riječ je dakle o Osijeku, glavnom trgu koji je nedavno obnovljen, relativno nedavno, pa su između ostalog stavljene i klupe na taj trg. Postavljeno je ukupno 18 klupa. Jedna klupa po onome što se pisalo tada u novinama koštala je 46.000 kuna. Ja osobno nemam ništa protiv klupa, dapače klupe su prilično dobro formalno oblikovane. Međutim, imam jako puno protiv i roko drveta koje je korišteno na tim klupama. Inače, to je afrička vrsta drveta i to drvo je među ugroženim vrstama. Ali ni to nije toliko bitno koliko činjenica da je to sve postavljeno u Slavoniji, znači u onoj istoj regiji koju želimo da bude prepoznata kroz cijeli svijet po svom slavonskom hrastu. Drugi primjer, bliži primjer Zagreba. Isto tako se preko noći pojavila 2006-2007 ovakva signalizacija u gradu. Hrvatsko društvo dizajnera nije bilo konzultirano oko ovoga i kada smo se pobunili, napisali opširna pisma zašto to sve ne valja, a ne valja iz jako puno razloga. Znači, kao prvo, uopće nisu korištene neke boje koje bi nekako doprinijele vizualnom identitetu grada, nemaju veze sa vizualnom identitetom grada. Naranđasti tekst na smeđoj podlozi nije baš naročito čitljiv, a da ne pričamo o smještaju koji znači vrlo često je i potpuno zaklanjao neke ključne vizure grada, a bio je i dosta opasan po prolaznike. Dakle, ono što je Hrvatsko dizajnersko društvo pokušavalo nekako da dođe, znači, do stvaranja nacionalne strategije dizajna, gotovo smo u tome uspjeli 2007. godine zajedno sa ministarstvom tadašnjim, pokušat ću sada to reći, šumarstva, poljoprivrede i vodnog gospodarstva. Možda zvuči čudno, ali oni su bili dosta zaduženi za industriju namještaja, pa je tu bio njihov interes. Skupilo se oko 80 stručnjaka koji su radili dosta intenzivno na tome. Strategija je napisana i od onda stoji u nekoj ladici naše vlade. Dokument koji bi odredio odnos države prema dizajnu, jer bi on trebao odrediti odnos prema 3 važna područja koja se nama čini da su na neki način bitno da se definiraju i da budu komplementarni. Znači, to je gospodarstvo, javni sektor i edukacija. A evo i nekih lokalnih primjera. Znači, primjer 1, relativno recentan i vjerojatno ste ga svi vidjeli, znači tvrtka Kvadra koja se bavi slučajnim namještajem, koja je zajedno sa dizajnerskim društvom napravila natječaj, na njemu su pobijedila ova 2 rada, oni su proizvedeni, tvrtka je otišla na najveći salon sajam namještaja u Kelnu, pobrali su poprilično narudžbi svjetskih, između ostalog i Red Dot Design Award, jednu od najprestižnijih međunarodnih dizajnerskih nagrada. Drugi primjer dizajna, znači ne kao nečega što će inicirati na neki način proizvodnju, nego gdje je i dizajn sam izvozni proizvod. Mislim da je prilično dobar primjer Brukita i Žinić, oblikovna manufaktura, koja nema sad više samo ured u Zagrebu, već i u Beogradu i Baku i Beču, koji su bili proglašeni drugom po redu najefektivnijom nezavisnom agencijom globalno i koji imaju 11 Red Dot nagrada. Kad govorimo o javnom sektoru, znači koji bi trebao biti model i promotor, to je doslovce pokupljeno iz finske strategije dizajna koja kaže public sector is a model and a promoter of design culture, international marketing of Finnish design, etc. Mislim da je jasno zašto bi ovdje trebao služiti, znači, javni sektor. Oni su ga vrlo pametno iskoristili za svoje ambasade, sve svoje javne građevine gdje vrlo jasno promoviraju svoj vlastiti dizajn kroz svoj vlastiti namještaj.
I konačno, edukacija, ona treće područje o kojem sam htjela pričati, znači područje u kojem govorimo o na koji način možda bi trebalo promijeniti tu cijelu problematiku. Ne govorimo samo o edukaciji dizajnera ili dizajn menadžera, govorimo o edukaciji i korisnika i klijenata i to je znači nešto o čemu bi se trebalo baviti, znači i opće obrazovanje, znači i mediji i strukovne organizacije.